Nemamo vremena za sve, ali recimo, ajmo tu povijest odnosa između Sanadera i Glavaša. Čini se da je to interesantno. Glavaš je doista jedna vrlo impresivna figura, recimo, na hrvatskoj političkoj sceni. Da, to je recimo jedan zanimljiv odnos između dvojice ranijih saveznika, čak do te mjere da je Glavaš sebi uzimao zasluga, mislim da si uzimao s pravom, da je dakle on pomogao bivšem premijeru Sanaderu da dođe na čelo Hrvatske demokratske zajednice na onom, čini mi se, 7. općem saboru, kada je bilo pitanje tko će preuzeti HDZ, da li Ivić Pašalić ili Ivo Sanader. Zanimljivo, tada se Glavaš stavio na stranu Ivi Sanadera, mada je, čini mi se, ideološki bio više blizak Pašaliću, međutim, očito su bile procjene i njega, dakle i Glavaša i Vladimira Šeksa, da je Sanader bolja opcija, da će oni vjerojatno, ako Sanader dođe na vlast u HDZ-u, bolje prosperirati, da će oni zauzeti određene bolje pozicije u političkom životu Hrvatske. Tada je Glavaš odigrao jednu ključnu kartu, a on je u situacijama sjajan, tu mu je teško naći premca, kada treba takve situacije izvesti. On je doveo iz Osijeka pripadnika, nego tvrtku koja se bavi osiguranjem, Borba Security, koja je na tom 7. općem saboru vodila računa oko glasanja i dakle vodila računa kako će teći sam proces glasanja i nadzirali su izborne kutije. Ali tu je veliku ulogu odigrao i sadašnji saborski zastupnik HDSSB-a, dakle Glavaševe stranke, Ivan Drmić, koji je kasnije otvoreno o tome pričao i koji je rekao da je dakle on bio osoba koja je krala glasove za Ivu Sanadera. Kasnije je Glavaš u više navrata, posebno kada je pobjegao u Bosnu na ovoj svojoj poznatoj video kazeti, ispričao se građanima Hrvatske zbog toga što je on dakle pomogao da dođe Sanader na vlast, kako ga je nazvao u to vrijeme monstrum Sanader. Međutim, oni su značajan dio godina u vrlo dobrim odnosima. Sanader je govorio o Glavašu kao prijatelju Glavašu. Ako se sjećate jednog velikog intervjua koji je u Globusu dao Glavaš, on je o Sanaderu govorio vrlo pohvalno, hvalio ga, rekao je ne ima tu šta misliti, što kaže predsjednik stranke, ja trebam samo ponavljati, to je otprilike kako treba voditi politiku. Recite mi, ima li ta situacija, mislim da je to bilo 2005. kada su se njih dvojica razišli, kada je jednostavno dogodio se taj onako sukob između njih i onda je počeo taj progon Glavaša. Je li dijelom taj cijeli proces bio politički motiviran ili onog trenutka kada je politika digla ruke, onda su se otkočile pravosudne granice? Da, Glavaš je cijelo vrijeme govorio da je reč o politički motiviranom procesu i mislim da je imao samo pravo u toliko da je bio politički proces što je politika dopustila da pravosuđe radi svoj posao. Dok je, dakle, Glavaš bio u HDZ-u, dok je bio u doslovku sa Sanaderom, dok su, kako se ono kaže, puhali u istu tikvu, do tada je on bio pod jednim snažnim zaštitom HDZ-a, pod kišobranom stranke i što god se pisalo, što god se istražilo, što god se objavilo, nije odbijalo se od Glavaša, on dakle nije bio, imao jedan štit, snažan štit stranke koji ga je štitio od svakog mogućeg progona. Kada je puklo među njima, to je puklo 2005. godine, tada je politika, dakle, digla ruka od Glavaša, kad kažem politika, mislim na HDZ, iz kojeg je Glavaš bio te godine isključen, i on se našao na vjetrometini, na brisanom prostoru, više, dakle, nije imao zaštitu koju do tada uživao, i tada je i policija i kasnije sud imao odrešene ruke da uradi ono što je trebalo činiti davno prije. A nije se moglo jer je bio u stranci koja mu je omogućavala da bude pod njihovom zaštitom. I recite mi, evo, možemo malo komentirati najnoviju situaciju, znači kako danas izgleda politička slika Osijeka. A ja imam samo jedno pitanje, šta treba Vladimiru Šišljagiću da toliko uporno brani Glavaša? Ipak se radi o jednom uglednom intelektualcu i izvrsnom kirurgu. Da, čime je on njega zadužio? Evo, to je naprosto nejasno. Da, to je odgovor na koje ja ne znam. To je pitanje na koje ja ne znam odgovor, ali činjenica da je Šišljagić danas sigurno frontman Glavaše obrane i da je on uz nekolicinu stranačkih čelnika Hrvatsko HDSSB-a, dakle stranke koje je osnovao Branimir Glavaš, osoba koja vrlo slijepo izvršava sve naredbe koje stižu od Glavaša i koja vodi danas politiku kao da je Glavaš
prisutan u Osijeku. Kao što je poznato, u Osijeku i u županiji Osječko-baranjskoj vlasti je HDSSB, oni dakle obnašaju vlast, a kad ste pitali što je to potrebno Šišljagiću, meni je vrlo teško odgovoriti, ja odgovor rekao sam na to ne znam, ali činjenica da je, dakle, da je u pitanju osoba koja ima svoju jednu vrlo uglednu profesiju, dakle riječ je o kirurgu, o liječniku koji ima liječnici status, se uvijek vole baviti da, koji ima status koji uživaju svi liječnici ugledni u Hrvatskoj, ali i profesori na fakultetu. Izgleda da su malo liječnici inficirani tom politikom i da im nije dovoljno to što su liječnici, nego žele biti nešto više. Nije naravno Šišljagić jedina osoba iz sfere medicine koja je gradila i radila političku karijeru i on sigurno ima razloga zašto to čini, a pretpostavljam da je sa Glavašom u takvim odnosima da smatra da mu je nešto dužan, pa onda možda na taj način mu vraća dug koji sada vidimo svakodnevno kako to izgleda u istupima i u Saboru i na raznim tiskovnim konferencijama u kojima on zaista uvijek čvrsto stoji u svoga osnivača svoje stranke. Da, evo, na samom kraju emisije, međutim, cijelo vrijeme smo govorili o zločinima koji su počinjeni u Osijeku, znači na uglavnom srpskim civilima. Međutim, vi ste jako puno se bavili istraživanjem zločina koji su počinjeni nad Hrvatima. Možete li kratko o tome? Da, ja sam radio jednu veliku seriju tekstova o zločinu koji je počinjen nad Hrvatima u Lovasu, dakle mjesto na samoj granici sa Srbijom. O tome sam snimio i dokumentarni film u kojemu se zaista vidi da je na jedan užasan način stradao više od 30 mještana sela Lovas koji su bili natjerani da uđu u minska polja i tu je stradalo više od 30 mještana Lovasa. To je jedna užasna priča, jedan strašan zločin koji se dogodio nad Hrvatima i kao što sam rekao, o tome sam snimio dokumentarni film koji je prikazan na više televizija. Također sam radio i film u produkciji sa televizijom B92 o Vukovaru i taj film pokazuje svu ono strahote koje se događale u tom gradu koji je jučer, evo to bio i u žiži interesa ne samo hrvatske i srbijanske javnosti, nego i u žiži interesa javnosti u svijetu, jer su ono što se dogodilo jučer u Vukovaru prikazale sve važnije televizije. Kako ocjenjujete postupak dvojice predsjednika Borisa Tadića i Josipovića? Mislim da je riječ o jednom vrlo, vrlo, vrlo značajnom događaju, da je to bio veliki dan i za Hrvatsku i za Srbiju, jer je došlo do isprike i poklonjenja žrtvama na Ovčari, a znamo da se na Ovčari dogodio užasan masakr gdje je ubijeno više od 200 ljudi hrvatskih branitelja koji su većina njih bili i ranjenici u Vukovarskoj bolnici. Mogu vas pitati, evo vi ste se bavili baš konkretnim onim nekim stvarima, međutim Boris Tadić je jučer sa sobom donio dokumente iz Vukovarske bolnice koji su nestali netom prije početka mirne reintegracije Podunavlja. Koliko će to praktično imati utjecaja možda za neka nova saznanja i neke nove situacije? Da, riječ je o 25 dosijeja, dakle jednoj ogromnoj kartonskoj kutiji punoj dokumenata iz koje će se, nadajmo se, vidjeti kako su ideje završili oni za koje se još uvijek ne zna gdje su im grobovi. I to je sigurno jedna velika stvar koliko se bude pronašlo grobove tih ljudi, jer znam koliko teško i s kojim bolom te majke i te supruge pokušavaju naći posmrtno ostatke svojih najdražih. Biće to sigurno velika stvar koliko se bude pronašao bar dio onih koji se još uvijek vode kao nestale. Kao što je poznato, u Hrvatskoj je 1024 osobe koje se još vode kao nestale. Iz Vukovara je značajan broj također onih koji se vode kao nestalih. I ako to doprinese da se nađe makar samo dio tih ljudi, biće to velika stvar. Ali sama činjenica, dakle, isprika koja je zvučala zaista vrlo pošteno i vrlo iskreno, mislim da je važan čin i mislim da je važno da se da je predsjednik Srbije došao na to mjesto da se ispričao, a jednako je tako važno da se i predsjednik Josipović u posjeti Pavlovnoj dvori ispričao ono što se dogodilo u tom mjestu gdje je stradalo, kao što smo malo prije govorili, 18 ljudi pripadnika srpske nacionalnosti. I još možda, evo na samom kraju smo emisije, možda da se vratimo još jednom novinarstvu. Jesu li novinari u ovih 20 godina zapravo naučili lekciju da ne treba huškati, da ne treba poticati na primjer, u Sarajevu nedavno predstavljena jedna vrlo zanimljiva knjiga Zločin u 19.30. Da, riječ je o knjizi Kamila Kuspahića koji je vrlo pedantno i vrlo precizno nabrojao što se sve događalo
na medijskoj sceni bivše države i mislim da su novinari, čini mi se, naučili lekciju. Samo znate kako je to. Lekcije se nauče, ali se brzo i zaborave. I zato bi dobro bilo da i u Hrvatskoj postoji takva jedna knjiga u kojoj bi se ukazalo što su pojedine kolege radile, one stvari koje ne mogu služiti na čast, ne zbog toga da bi neko završio u zatvoru, to naravno se neće dogoditi, ali zbog toga da se te stvari ne bi zaboravile, da bi one generacije novinarske koje sada ulaze u taj težak i odgovoran posao shvatile da istina treba biti ono što je osnova novinarske profesije i da se mora voditi računa da činjenice budu svetinja, a komentari slobodni. Kolega Hedel, puno hvala. Jedan mali poklon našeg sponzora Hedera za vas. Hvala lijepa. Hvala vam. Hvala. Drage gledateljice, dragi gledatelji, na kraju smo još jedne cenzure. Večeras smo sa Dragom Hedlom razgovarali o događajima u ratnom Osijeku s početka 90-ih. Toliko za večeras. Budite s nama i sljedećeg petka, a do tada lijep pozdrav i do gledanja.